Gospodine Soldo, stigli ste u Offenbach iz Zagreba samo da biste ovdje jeli ovoga u Asia Palastu. Pa šta nam možete reći, kako vam se sviđa hrana ovdje? Mogu vam reći, hrana je odlična, ali Njemačka nije ni do koljena Hrvatskoj. Nemojte putovati u Njemačku, nemojte dolaziti tu živjeti, puno je bolje u Hrvatskoj. Kvalitetnije, svjež zrak, miris, miriši, sve odlično. A ovi Auslenderi to? Auslenderi, ma to u Offenbachu nema Auslendera, to su znači švabe svi. Uglavnom želim vam reći, ostanite u Hrvatskoj i volite domovinu, uživajte u svježem. Svaka čast, gospodine Solda, ali to, dajte nam još recite ovoga, koliko ste tanjura pojeli ove prekrasne hrane kineske? Za sad samo jedan, ali kako mislite to? U najavi ide minimalno još dva komada, minimalno, a nakon toga idu još dvije juhice. Znači radi se o masovnim obrocima u biti? Masovni, znači samo masovni obroci, masovni treninzi, masovni obroci, masovne vožnje. Više, znači masovne nego obroci. Tako je, više mas na dželu i gospodina Prkija, i Prkija obavezi. A Mravca? Mravca i svu ekipu. A Darca iz Kutine? Darca Kutinarca. Dobro, Ivana sa tri staze? Obavezno. I Josipa. I Josipa, svaka čast. Hasta luego.